Situacija u bolnici je i dalje vrlo teška. Ovaj potres je izazvao velika oštećenja u cijeloj bolnici, tako da će oporavak biti vrlo težak i ja se mislim i čak i dugotrajan i da će trebati puno financijskih sredstava da se to dovede u red. Najveći problem je nedostatak prostora. Znači, mi radimo sad na manje od 20% prostora na kojem smo radili. Već sad se vraćaju i rade sve ambulante, vraćaju se pacijenti, tako da dnevni priliv pacijenata još isti kao i prije korone, tako da u bolnicu dođe dnevno oko 1000 pacijenata koji su zbog raznih pregleda, dijagnostičkih pretraga, bilo su u dnevnim bolnicama, prije je to bilo i prije korone je to znalo biti 1200. Što se tiče dugovanja, negdje na oko 360 dana plaćanja. Trenutno su nas samo dvije veledrogerije uslovile da moramo plaćati lijekove jedan za jedan, znači koliko uzmemo, toliko moramo platiti. Međutim, zato sad imamo dovoljno rezerve i lijepo je potrošno materijal, tako da nas to za sada ne opterećuje, ali se nadam da će Ministarstvo zdravstva na vrijeme reagirati i riješiti te dugove. Sa limitom koji mi dobivamo, je dovoljan samo za naše plaće i za putne troškove. Drugo nešto mi ne možemo sa tim limitom plaćati.